ruža, ovo je moj brat Brana, ovo je Ivan. Ovako nas mala Ruža iz Gruda u Hercegovini upoznaje sa svojom braćom i sestrama. Ima ih 10, a oko Božića bit će ih još više, 11. Glavni razlog je što je moja majka i baba su imala isto puno djece. Majka 7, baba 7. I to je nekakva tradicija kod nas da ima malo više djece. Volimo djecu, jer Bog nam je podario. Sa njima žive i baba i djed, ukupno ih je 14 u ovoj kući. Niko nije zaposlen. Nedjeljko je pokušao sve, ali nije lako dobiti stalni posao u Grudama. Žive od njegovih nadnica i djedove penzije. Ima ljudi koji su dobri i koji nam pomažu. Nismo gladni, što je najbitnije. Mnogi od nas tvrde da ne mogu nakraj izaći sa 2 školarca, a Ančići ih imaju 7. Pa dobro, vrlo dobri. Mogli bi odlično doći da se malo potvrde, a većina je vrlo dobro. Iako federalni zakon propisuje obavezu, a regulisano je i kantonalnim zakonom, ova djeca nikada dječji doplatak nisu dobila. Mislim da bi trebalo poraditi na tome u ovoj državi da dječji doplatak postoji, jer uvijek je postojao dječji doplatak. Zašto ga sad nema, ja ne znam. Niko nam od nadležnih ovdje u zapadno-hercegovačkom kantonu ne želi reći zašto se već 20 godina ne provodi zakon o zaštiti obitelji, odnosno o pravima na dječji dodatak. Problem je još veći kada dodamo informaciju da se u pola federacije taj zakon ne provodi, u ukupno 5 kantona. Unsko-sanski, hercegovačko-neretvenski, posavski, livanski i zapadno-hercegovački kažu novca nemaju za dječji doplatak, a 4% godišnjeg BDP-a ova država troši na sistem socijalne pomoći. Gomila novca koja se uplaćuje u socijalne svrhe, uplaćuje se ondje gdje ne treba. Sredstva se godinama dodjeljuju na osnovu statusa korisnika, a ne po stepenu potrebe, a zakoni iz te oblasti popularno su nazvani izborni zakoni. Ono što se sad pojavljuje u reformskoj agendi kao jedna od prvih točaka je bolje ciljanje socijalnih naknada, odnosno da socijalne naknade idu onome kome u istinu trebaju. Da bi se to desilo, država konačno treba stvoriti jasnu viziju šta želi u oblasti socijalne zaštite, tvrde u organizaciji Prava za sve. Zašto se daje dječji doplatak? 10 maraka ne znači ništa. Dakle, moramo razmisliti o tome koliko postižemo sa tih 10 maraka, šta je cilj toga, da li je to cilj da djeca samo jedu ili je to cilj da se bolje obrazuju, da imaju druge mogućnosti. Poenta jeste da time osposobite djecu, jeli, da budu budući dobri građani zemlje. Za to vrijeme iz godine u godinu broj živorođene djece u Bosni i Hercegovini opada. Naša zemlja je od 2010. ušla u period negativnog prirodnog priraštaja i zato nam ovakva porodica treba, a mi im nažalost ni dječji doplatak ne možemo osigurati.